Šator veličine 2600 metara kvadratnih otvara se sutra u 11 sati. Ulaz se naplaćuje 20, za porciju pršuta izdvojit ćete 40, a za butelju vina 50 kuna. Znači imamo 7 zemalja koje dolaze mimo Hrvatske. Znači dolaze nam Španjolci, Austrijanci, Italijani, Slovenci, Bosna i Hercegovina, Srbija, Hrvatska. Uglavnom ima puno ih. Ima više od 30 izlagača, mi se čini da bit će čak 37 izlagača. 25 pršutara svoje je pršute dalo na ocjenjivanje. Šampioni u kategorijama dimljeni i nedimljeni pršut bit će poznati sutra po otvaranju. Na sajmu će sudjelovati 5 vinara te 2 proizvođača sira s područja općine. Goste Tinjana tijekom vikenda zabavljat će čak 14 bendova. Subota će završiti nastupom Dražena Zečića, a nedjelja Ivana Zaka i The Night Express benda. Svake godine godinu raste, lanjske godine imamo podatak preko 20.000 ljudi da je posjetilo nas u 2 dana. Mislim da je nas ovo vrijeme danas malo je loše, ali imamo prognozu da će biti lijepo vrijeme i pozivam sve ljude, znači dobre volje da posjete Tinjan, jer Tinjan je prepoznat ne samo u Istarskoj županiji nego i van nje. U prilog tome govori i podatak da je 2005. godine Tinjan imao 2300 noćenja, a ove godine samo do 1. listopada broji 45.000 noćenja.